Dobro, zajedni, amo sad kad smo kod svi zajedno, amo onda na ono što nam je zajedničko, HNL. Evo, jučer se internetom proširila ova slika na kojoj je Dinamo 8 prvih kola praktički kući. Pa su ja, ja bi se nadovezao na ovu navijačku stranu priče, mislim, to je ona sintagma jeli, koju su davno plasirali, tramvaj, liga i tako dalje. To je zapravo posljedica jedne zbilja velike neravnoteže između ekonomske moći Zagreba i ostatka Hrvatske i normalno je da u takvoj situaciji gdje čak i Liga 10 više ne može progutat gradove mimo Osijeka, Rijeke i Splita, eventualno imate tu nekakve uljeze kao u ovom slučaju recimo Pula ili Koprivnica, ali ono što je zapravo meni iz navijačke perspektive, ja mislim da su najmanje sretni navijači Dinama koji preferiraju gostovanja, ne nužno Bedlu Boysi, nego ljudi koji vole otići na gostovanje iz nekakvog gušta i tako dalje. Vi imate ono situaciju da igrate iz kola u kolo Maksimir Krančevićeva, pa ćete igrati sad u Gorici i tako dalje. Tu se zapravo na neki način gubi draž. Zamislite sad da imate utakmice recimo u Splitu, Hajduka, Dugopolje, Solin, Žrnovnica, RNK, Split, Žužulovi, tako dalje. Dakle, naprosto, to je lakše za samu momčad i nemate toliki pritisak, ni putovanja, ni pripreme, puno je toga lakše odrađivati. Ali iz ove te neke navijačke perspektive stvarno ne vidim tu nekakvu draž. Dobro, ali govorimo li o ovim neregularnostima HNL-a koji počinju već i prije nego što počne HNL? Pa ne, Koliko je to vidljivo uopće široj javnosti, a ne samo onima koji... Pa sam raspored... Ba i suđenje i sve takve. A suđenje je druga stvar, ali mislim što se tiče rasporeda ne može se... Ako imate, ne znam, pet prvoligaša u radijusu od 15 ili 20 km, ne možete vi skrojiti neki raspored gdje ostalih pet mogu napraviti balans da, ne znam, imate svaku drugu utakmicu negdje dalje i tako, to je stvarno nemoguće. A suđenje, to je rak rana o našeg nogometa. Ja ne znam da li griješim, ali čini mi se da je Bruno Marić imenovan... Najavljen je ili najavljen. Dakle, to je zapravo jedna vrlo loša vijest u smislu što smo u početku govorili, a to je nekakvih eventualnih promjena. Jer ako je... Neću se vraćati na ove starije suce tipa, ne znam, Šupraha ili neki drugi suci i tako dalje, te nekakve stare okoštale strukture, ali je iz ove nekakve plejade ovih sad ljudi u srednjim 40-ima koji bi trebali objesiti zviždaljku, da čovjek koji je zapravo metafora svih tih nekakvih loše odsuđenih derbija koje su uvijek išli u smjeru nekakve Mamićeve koristi i tako dalje, je vrlo jedna loša i žalosna vijest i ne znam kakvi su to odnosi snaga trenutno u HNS-u, kakva su to pregrupiranja, zašto ide on, zašto ne ide netko drugi ili tko bi drugi mogao ići. Dakle, to suđenje zbilja iz godine u godinu toliko loše, toliko pristrano da ja ne znam i sam taj VAR da li će donijeti neki boljitak, pogotovo što mi sigurno nećemo imati situaciju da se VAR koristi kao na svjetskom prvenstvu i da se igra zaustavlja baš svaki put kad je nešto sporno i tako dalje. Dakle, činjenica je da je, svjedočili smo ne znam koliko puta da suci zapravo u svakoj dvojbenoj situaciji se nisu htjeli zamjeriti, a da ne govorim da je bilo onih situacija koje su očigledne, da ti sudac svira 11-terac iz dvojbenog prekršaja koji je bio na 18 metara i svi su to vidjeli osim njega koji je bio Dobro, pa imali smo sada u Vinkovcima najočitiji primjer da... A dobro, to ništa, to nije čudno. Mislim, meni je to posve očekivano i svi ti ljudi će i dalje suditi. Vi spominjate sad tu utakmicu iz Ebeca, čini mi se ovog suca iz Cestice i tako dalje. Dakle, svi suci koji nisu bili što se nekad govorilo o onom jednopartijskom sistemu na liniji ili suci koji su možda talasali su vrlo brzo završavali na nekoj periferiji.
nije bez veze to što je ta sudačka lista predugačka u odnosu na broj utakmica i broj klubova u prvoj lizi. Dakle, vrlo jednostavno ćete i vrlo lako završiti na nekakvom začelju. Nemate tu nekakav kriterij izvrsnosti koji se slijedi. Imate kontrolore suđenja kakve imate, opet stare bivše suce. Dobro, najviše u prilog tome kakvi su suci, govori da naši suci zapravo ne sude ništa mimo HNL-a. Pa ništa, zadnjeg suca na svjetskom prvenstvu je bio dr. Damir Matovinović, 82. u Španjolskoj. Dakle, od 82. na ovamo, dakle dvije godine nakon smrti druga Tita, se dogodilo koje šta, jel'i, u ovih 36 godina u ovom svijetu se dogodilo koje šta, ali se nije dogodilo to da hrvatski sudac završi na jednom takvom natjecanju jer nije dorastao situacije. Svi oni koji su dobivali prilike po Ligi prvaka, europskim nekakvim grupnim sjećamo fazama, kako su vrlo brzo pokazali da nisu dorasli takvim situacijama iz jednostavnog razloga što su navikli kalkulirati. Dakle, ono što treneri bilo kojem sportu će isticati, a to je da vi ne možete na natjecanjima dati puno više u odnosu na ono što pružate na treninzima. A za vrhunske suce su nacionalne lige treninzi u odnosu na ta nekakva velika ili najveća natjecanja gdje su nekakve razine igre je više, brzina igre je viša, pritisak i očekivanja i medija i svih uključenih u te utakmice je veća. Prema tome, ovo što ste vi rekli, zapravo to je najbolji indikator da mi od 92. od kad je krenula HNL, mi stvarno nismo, izbacili smo, evo, more igrača koji su igrali na najvećim svjetskim, u najvećim svjetskim klubovima, a sudaca nemamo, ne znam, Bene, imaš ti nekakvu teoriju sociologije i sociologije? Naravno, to sam, ti pričaš o sucima i to je naravno sve točno, međutim, niz drugih primjera ima koliko je. Mislim, HNL je naša sudbina i mi pratimo taj HNL. Jer to je Tomas Zdravković. Klubovi i tu su klubovi za koje mi navijamo i ti klubovi nama znače u nekom identitetskom smislu puno. I zato smo na neki način osuđeni na taj HNL. Ali HNL je zapravo jedna tužna, korumpirana i neregularna liga. I to sad, i onda vi pitate, ali koliko ljudi za to zna? Problem šire javnosti je problem medija, problem utjecaja. Neusporedivo više ljudi će pratiti, ne znam, Otvoreno i Dnevnik nego što će pratiti ovu emisiju na internetu. Godinama nemaš utakmice na HTV-u, dakle ti imaš to sad na ovim komercijalnim kabelskim televizijama, ljudi uopće nemaju. I sad pitanje je bilo koliko ljudi zna to sve što mi znamo, koliko ljudi je svjesno da samo postojanje nogometnog kluba Lokomotiva i s obzirom na veze Lokomotive i Dinama, već to čini naše prvenstvo neregularnim. I ne može se ta činjenica negirati time što je Lokomotiva pobjedila Dinamo sad u zadnjoj ovoj sezoni. Dakle, od postojanja Lokomotive do ovih sudaca o čemu smo sad razgovarali, do niza drugih stvari vidi se dominacija jedne umrežene strukture. Ta umrežena struktura je piramidalna. Vidjet ćemo sad da li će nakon Mamićevog, ako bude dužeg boravka u Međugorju, se uspostaviti nekakvo kolektivno predsjedništvo kao nakon smrti Josipa Broza Tita kad je bilo kolektivno predsjedništvo. To ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju ta struktura je i dalje tu. To je ona struktura, ako se sjećate, kad je bio slučaj Maleš, kad se tadašnji predsjednik Hajduka ozvučio, pa su izašli ti transkripti gdje on kad daje te eure Širiću i Djedoviću, oni kažu to je za dečke, uskoro će Božić pa da imaju za poklone za djecu i slično. Svi ti dečki koji su primali te poklone, odnosno te eure, su isti ti suci prve hrvatske nogometne lige koji dan danas sude. I baš zato nešto što u toj javnosti za koju vi pitate da li je javnost toga svjesna. Javnost toga nije svjesna često zato što je izmanipulirana režimskim novinarima, aparatčicima koji slušaju ono što gazda naređuje. I činjenica je da nitko, skoro nitko, neću grešiti dušu, možda je neko negdje napisao što ja nisam vidio, ali pogotovo to kad gledamo mainstream medije. Pa čak i ovdje u samom Splitu nekim ljudima nije bilo jasno zašto je Torcida izašla sa proglasom
predsjedniku Kosu u vezi tretmana sudaca. To što je napravila Torcida, baš sam pričao ja sa još nekim prijateljima zadnjih dana, to je zapravo događaj koji je po meni obilježio i obilježit će ovu 2018. i bit će po meni najvrijedniji, najbolji događaj koji nam se dogodio. I on pokazuje ono čemu sam ja pričao prije. Postoje li ljudi koji se usude sanjati? Postoje li ljudi sa idealima? Ljudi sa principima? Onakvo pismo i onakav proglas je dočekan u javnosti kao to je ulica koja vodi klub, to je destrukcija. Umjesto da neko kaže treba skinut kapu tim ljudima jer su nam vratili vjeru u principijelnost kao takvu, uslijeđenje vlastitih ideala, gdje ti uoči derbija s Dinamom. Što znači uoči derbija s Dinamom? Uvijek će biti nešto. Tako su nekad komunisti govorili, nisu sazreli uvjeti za revoluciju. Treba čekati da sazriju uvjeti. A uvjeti prezreli na drugoj strani odavno, padaju sa stabla. I to što je napravila Torcida kad je rekla ne možemo dopustiti takav tretman sudaca i takvo uvlačenje sucima i organiziranje ovoga i onoga za suce, baš zato što imamo ideale i zato što se borimo protiv toga. Pa makar ispali u drugu ligu, treću ligu, napustili HNL, otišli negdje drugdje, napravili nešto simbolički, bilo šta, ali želimo dokazati da smo živi. I za mene je to bilo fantastično. To je jedan od ljepših tekstova koje sam pročitao kad sam pročitao proglas Torcide u vezi upućen predsjedniku Kosu u vezi tretmana sudaca. Ja sam se bio na ježu i mislio sam hvala ti Bože što sam član Torcide. Hvala ti što mogu ono biti svoj na svome i osjećat se još uvijek ima ljudi koji u nešto vjeruju, ljudi kojima je do nečega stalo i nisu svi zaslijepljeni činjenicom da živimo u shopping molu i da nam je simbol izbora i vlastitih ljudskih odluka hoćemo li kupiti ovaj proizvod ili onaj proizvod. I zato smo mi osuđeni na HNL, jer se mi ne iscrpljujemo u nekakvom El Klasiku i u blicanju miliona fotoaparata na utakmicama Reala i Barcelone, jer nam je stalo do stvarnog života, pa makar on bio pokušan i u tužnom i neregularnom HNL-u. I stojiš kao čovjek u tom shopping molu, čekaš na gostovanjima po jedno 40. ili 50. minutu da bi ušao na stadion. Znaš, a ulaziš u drugom poluvremenu. Ali evo imamo jedno pitanje u tom kontekstu od gledatelja na mogu. Hoću reći to što govori o javnosti. Ljudi uopće ne znaju koji ne prate HNL, ba čak ih ne zanima da ljudi recimo dođu ovo sad kad je bilo utakmica u Vinkovcima koja je nekakva ekstremna kilometraža, potegnu ne znam ono iz Konavala ili iz Istre kao navijači i onda čekaju, dakle ulože vrijeme, novac i tako dalje i moraju čekati nekakvu ono 42. minutu da bi ušli na stadion, jer se ono godinama namjerno radi jedna takva vrsta represije, je li pod egidom ono pazite, pirotehnika, unijet će baklje ili ne znam šta, jer baklja je, znate, opasna, ne znam, baklja je simbol otpora i tako dalje. A sad ovih dana, jeli, kad je bila ova euforija oko svjetskog, nema tog trga, nema te ulice, nema te proslave u kojoj se ne pale baklje, u kojoj se ne priča o fantastičnoj atmosferi, o ozračju, o ljubavi, o emocijama i na koncu konca ono finale, jeli, Luka Modri zapali baklju na busu. I postavljala su se po raznim forumima pitanja je li sigurnije da baklju zapali dakle, neko koji je već 100 puta zapalio ili Luka Modrić koji je prvo put. Ljudi dobivaju zabrane ono, radi ne znam, ono, radi, ma dobra, ajde. Ali evo naš jedan nas gleda.